Animirani filmovi Fotokino videokluba Zaprešić, Žablji zbor i Glista u Zavodu za zapošljavanje prikazivat će se na Austrijskom filmskom festivalu mladih Youku. International Youth Media je festival kojem je cilj promovirati medijsku kulturu mladih do 26 godina, a održava se u austrijskom gradu Velsu. Nismo još nikad bili tamo osobno na festivalu. Sudjelovali jesmo, slali smo filmove i prije, osvajali smo nekakve nagradice, a o festivalu mogu jedino reći da se održava 13. put, znači sretni jubilarni broj. Festival se održava od 22. do 26. studenog, a zaprešički filmovi prikazivat će se 23. studenog. Želimo im puno sreće. Obzirom da ne znamo kako izgleda festival, kakvi su profili, konkurencija i sve to, ne znamo što će biti, ali vjerujem da će biti filmovi dobro primljeni tamo. Ne očekujemo ništa, nadamo se svemu. 23. rujna u 19 sati otvorenje uzvratne izložbe iz Kutine u galeriji Razvid Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić. U četvrtak 29. rujna u 18 sati Lutkarsko kazalište Mali Cvrčak izvešće predstavu Žabac i stranac u gradskoj knjižnici Ante Kovačića u Zaprešiću. Predstava je nastala prema slikovnici Maksa Veltueisa, problemskoj slikovnici za poticanje i razvijanje tolerancije te uvažavanja različitosti, namijenjena najmlađima. U subotu 1. listopada u 20 sati otvorenje sezone u skloništu udruge Outsider. Nastupaju rock bendovi She Loves Pablo i Blagogluhima. Ulaz je slobodan.